Jakov Milatović, novi je predsjednik Crne Gore. U drugom je krugu osvojio čak 60% glasova i nakon 30 godina svrgnuo Milu Đukanovića. Iako je u pobjedničkom govoru najavio put ka Evropi i dobre odnose sa susjedima, slavlje njegovih pristaša budi sumnju. Ilija Radić i Marija Pajić-Bačić. Možda ne izgleda tako, ali ovo je proslava pobjede novog crnogorskog predsjednika. Jakov Milatović je s čak 60% glasova porazio Mila Đukanovića. Večeras je Crna Gora napravila jedan odlučan korak naprijed. Rekli smo veliko zbogom, jednom pogubnom režimu i posljednjem diktatoru u Evropi. Tako je Milo Đukanović nakon 30 godina obnašanja premijerske i predsjedničke funkcije morao priznati poraz, no ne bez kritika. Crna Gora nažalost nema vladu, da Crna Gora ima zalutale institucije. Te institucije ni u ovom izbornom procesu nisu bile na visini zadatka. Na izbore je izašlo čak 70% birača koji većinom pozdravljaju promjenu. A promjena je dobrodošla i ova promjena neka bude za 4-5 godina. Odlično. Ja se nadam da će biti prosperitet mnogo bolji i prije u Evropu i sve s ovom ekipom mladih. Novi predsjednik je upravo taj put opet najavio. Ja kao predsjednik Crne Gore, zajedno sa svima nama koji ovdje večeras stojimo, ćemo u narednih 5 godina uvesti Crnu Goru u Evropsku uniju. No te proeuropske poruke izgovarao je ispred Andrije Mandića, vođe prosrpskog i proruskog demokratskog fronta, u vrijeme dok su se Crnom Gorom viorile srpske zastave. Nećemo dati da nam kroje sudbinu svjetski moćnici. Neka se zna, Crna Gora i Srbija su bratski narod i vazde će biti. Nije prijatno vidjeti bilo koju nacionalnu grupu koja na taj način vrši proslavu ugrožavajući bilo koga drugog. Pobjeda Milatovića zabrinula je i potpredsjednika hrvatske vlade. Naravno da mi nije drago bilo vidjeti i čuti one potpore koje su dolazile od strane određenih političkih opcija i lidera oporbe iz Srbije. A iz oporbe otvoreno priznaju da bi za Hrvatsku bila bolja pobjeda Đukanovića. Da, bilo bi mi draže da je Đukanović pobjedio, ali je to izbor građana Crne Gore i uvjerljiv je. Nadam se da će ostati na ovim svojim najavama evropskog puta Crne Gore i obračuna s korupcijom, a ne da će on biti jedna stepenica ka tom srpskom svetu. A što misli o rezultatu izbora pokazao je i monah u manastiru nedaleko Budve. Evo mrtvački zvonim za Mila da ode na smetlište istorije krvomutnih. Crnu Goru u lipnju čekaju i parlamentarni izbori koji bi mogli jasnije odrediti put naših susjeda dalje na zapad ili natrag na istok.